Evo, čuli smo, ja bih se nadovezala i rekla, profesore Primorac, vi ste dakle na neki način pionir u raznim područjima svoga djelovanja, malo prije ste govorili recimo o forenzici, ali mogli bismo na neki način reći da je i bolnica Sveta Katarina pionirski pothvat. Ne zato što nismo imali privatnih zdravstvenih ustanova, nego zato što je ona donijela jednu razinu izvrsnosti koja u Hrvatskoj do sada na takvoj jednoj društvenoj razini nije viđena. E, zašto ste vi zapravo potaknuli stvaranje Svete Katarine ovdje u Zagrebu, ovdje u Hrvatskoj, odnosno u Zaboku? Čak ne u Zagrebu, nego u Zaboku. Da, gledajte, nakon puno godina života rada u Americi, ja sam bio uvjeren da Hrvatska može svjedočiti izvrsnost u brojnim područjima, pogotovo u zdravstvu, jer ja znam kakvi su naši liječnici i znam koliko su dobro obrazovani i znam koliko dobro oni zapravo rade i funkcioniraju u Americi i drugih država. I kad bi vi gledali listu najboljih američkih bolnica, gdje uvijek na prvom mjestu Mayo Clinica ili MD Anderson ili Harvard, Massachusetts General ili neke druge, onda je uvijek jedna šifra ili jedna nit vodilja njima bila zajednička. To je takozvana translacijska medicina, gdje temeljna medicinska istraživanja su zapravo zaživjela u klinici. I to je jedan potpuno novi koncept. Upravo je to specijalna bolnica Sveta Katarina. Bolnica puna inovacija koja te inovacije prebacuje translacijom u kliničku praksu. I mi smo jako vodili računa o tome ko će raditi. I nama većinom u bolnici, ja bih rekao da je možda iznad 85% su ljudi koji su i doktori znanosti. I mi bi mogli vrlo brzo poslati jedina evropska bolnica gdje je svaki liječnik zapravo doktor znanosti u svoju specijalizaciju, što je zapravo nemoguće postići. U sve to, mi imamo jedan vrlo jasan selekcijski mehanizam gdje gledamo od studenata medicinskih fakulteta oni koji su 5% najboljih i mi integriramo naš sustav, držimo ih zajedno i na jedan najbolji način mi te mlade ljude dajemo im potporu i pratimo ih u njihovom savršavanju. Dok smo prišli, jedan od tih mladih kolega odlazi na Harvard za manje od mjesec ili mjesec i po dana. I specijalna bolnica Sveta Katarina ima još jednu vrlo važnu stvar, a to je mi surađujemo sa vodećim svjetskim institucijama. Idemo reći u organizaciji znanstvenih kongresa gdje sudjeluju Nobelovci, to je klinika Mayo ili najbolje rangirana američka bolnica. Ako pogledamo suradnju u kliničkom dijelu, to je Unfallkrankenhaus iz Berlina, druga najveća njemačka bolnica, RegioMed klinika i niz drugih institucija po svijetu, između ostalog, vrlo zanimljiv podatak je da smo prva evropska akreditirana bolnica koja je dobila američku takozvanu Global Healthcare akreditaciju prije britanskih bolnica. Ali sve ovo što vam ja pričam ima na veliku cijenu. To je cijena morate živjeti izvrsno svaki dan. Jer se mi ne uspoređujemo sa regionalnim bolnicama, nego sa najboljim njemačkim, francuskim, britanskim i ostalim bolnicama. Sjajno surađujemo sa hrvatskim vodećim bolnicama od Vinogradske, Svetog Duha, Klinike za infektivne bolesti, Dubrave, Rebra, svih bolnica. Znate zbog čega? Zato što zdravstveni radnici u Republici Hrvatskoj su sjajni. Samo im treba dati malo krila. To su ljudi koji su iznimno dobro obrazovani, educirani. I u Hrvatskoj, za razliku od niz drugih država, ti ljudi još uvijek imaju srce, altruizam i ne gledaju sve kroz novce. Snažno ste promotor personalizirane medicine, o njoj zapravo sve više i više čujemo i slušat ćemo. Ukratko to znači zapravo da se svakom pacijentu pristupa na personaliziran njegov osoban način i pokušava mu se dati lijek koji će uistinu biti lijek za njega, a neće biti općeniti lijek koji pomaže ili ne pomaže svima ili nikome. Dakle, vi ste predsjednik Hrvatskog društva za personaliziranu medicinu, Hrvatskog društva za humanu genetiku i Hrvatskog klastera konkurentnosti za personaliziranu medicinu. Dakle, već možemo u tom području govoriti i o klasteru konkurentnosti. Tako je, upravo ste. Otkuda ta vaša fascinacija personaliziranom medicinom i što nam zapravo ona donosi? Kako će liječenje izgledati sutra? Pa možda je razlog tome što sam ja veliki broj godina proveo radeći u laboratoriju prije što sam završio kliničku specijalizaciju. Tako da sam oba segmenta života i rada inkorporirao i to sam prvi put vidio da to zapravo tako funkcionira u Americi. I zapravo ste uvijek prisiljeni do zadnjeg vašega daha učiti.
Personalizirana medicina znači prava terapija za pravog pacijenta u pravo vrijeme. Da bi se to moglo ostvariti, vi morate poznavati njegov genom, njegove enzime, njegove proteine, njegove šećere i slično. Dakle, to je medicina koja će promijeniti medicinu koju mi danas prakticiramo i to je najbolji način ulazak u medicinu 22. stoljeća. I dozvolite mi samo kratko reći. Vi ste istaknuli farmakogenomiku, koja je jedan od segmenata personalizirane medicine i podatak koji ću vam reći da je službeni časopis ili Journal of American Medical Association, dakle krovni časopis, priznao prije puno godina da više od 100.000 potpuno zdravih ljudi umire zbog toga što lijekovi imaju štetne učinke na njih. To je zastrašujući podatak. A 2,2 miliona ljudi imaju komplikacije ili takozvane toksične ili štetne reakcije na lijekove. Danas su ti brojevi puta 4. Znači imamo potpuno zdrave ljude koji bi trebali živjeti, oni umru. Jedini način da vi možete doći do optimizacije terapije je da napravite analizu vašeg genoma za one lijekove ili za, ja bih rekao, za one enzime koje će biti važne u metabolizmu lijeka ili za one proteine koji su važne za transport lijeka ili neke druge, kako bi ja zapravo znao da li sam ja u kategoriji onih gdje će se lijek akumulirati i biti toksičan ili onih gdje će se lijek ekstremno brzo degradirati ili razgraditi, neće biti učinkovit, ili gdje će se ekstremno brzo metabolizirati i dati proizvod koji će me ubiti. Jedini način je da to doznate, da napravite genetsku analizu koju smo mi na ovaj način sa ovolikim brojem gena, radi se od 25 gena, za više od 350 lijekova pokrenuli sa našim partnerima iz Sjedinjeničke Države u specijalnoj bolnici Svetog Katarine. Evo nas, dakle, na samom kraju emisije ja ću